14. tradicionalni turnir Nambudo Super 9, jedno od najprestižnijih međunarodnih natjecanja u ovom sportu, privuklo je više od 100 natjecatelja iz 10 zemalja. U Zagrebu redovito nastupaju Nambudo zvijezde sa svih kontinenata, državni, europski i svjetski prvaci, a turnir je ove godine imao status svjetskog klupskog kupa. Podsjetimo, Nambudo je sport čije tehnike potječu iz japanskih borilačkih vještina. Nambudoke se bore udarcima rukom i nogom, tehnikama bacanja i čišćenja. Pokazuje jednu veliku tradiciju i izdržljivost, a i nastojimo ga svaki puta začiniti, inovirati sa nekim novim disciplinama i s nekim novim gostima. Cijelodnevno natjecanje uključivalo je razne dobne kategorije od najmlađih do seniora u disciplinama kata i borbi, koje su bile podijeljene i u poddiscipline balans, kombat, džurandori i Nambudo komite. Finalnu borbu lake kategorije Nambudo komitea prokomentirao je glavni organizator turnira Petar Turković. Jedno zanimljivo finale, da, to je naš ponajbolji borac u ovoj disciplini, Toni Čujić-Klenovar i Iranac Imini Aminu Moslehabadi, teško ga izgovoriti. Dva odlična tehnička borca i u njihovoj borbi naravno vide se sve tehnike, dakle i tehnike udaraca rukama i nogama, ali i tehnike bacanja u kojima su obojica jako dobri. Evo sada smo vidjeli jednu tehniku bacanja. Tehnika bacanja se boduje sa jednim poenom ako borac padne na drugog borca, a ako ostane na nogama, onda je to 2 poena, a ako uspije ostati na nogama, baciti protivnika i još završiti udarcem rukom u tijelo ili glavu, onda je to 3 poena. Još jedno lijepo bacanje. Još lijepo Tonijevo bacanje. 2 poena, pao je za njim. Odlično, Toni fino radi. Dobro je fizičkoj spremi, odličan isto udarac. Boduju se naravno udarci nogama, po nogama i u tijelo i u glavu sa 1, 2 i 3 poena. Udarci rukom su svi 1 poen, tako da se sve boduju, bodovni suci sa strane klikaju kao u boksu, broje sve udarce, a bacanja dosuđuje sudac i nakon njegove procjene koliko bodova je borac dobio u bacanjima, okreni suci, odnosno bodovni suci dodaju te bodove na svoju brojevicu. Što se tiče samih rundi, možemo i reći da su 2 potrebne kako bi se dobio meč. Da, ako se dobije 2 runde, onda se dobije meč, a ako bude neriješeno u 2 runde, onda se radi 3. runda do pobjede. Izgleda da je borac iz Irana ozlijeđen i da bi trebalo ga završiti. Protivnik je super, već sam trenirao sam sa Irancima, oni su zvijeri bi rekli, super su ekipa. Ovaj dečko isto jako dobar, pričali smo prije meča, pričat ćemo i poslije ako se on ne naljuti, ali dobar je, stvarno su dobri ljudi. Dobar osjećaj zbog pobjede. Da, super osjećaj, nema bolje. Osim Nambudo komitea, tradicionalno popularna disciplina džurandori privlači posebnu pozornost publike. Nove nade došao je pogledati i Darko Laktašić, višestruki osvajač turnira u ovom načinu borbe. Pa evo, odlično, još jedno iskustvo, još jedni dani za nas sa puno različitih disciplina, natjecateljskih, sa puno natjecatelja iz velikog broja zemalja. Ove godine zapravo bilježimo puno veći broj natjecatelja. Vidjeli smo i nekakve nove discipline koje su testno isprobane na ovom turniru i u principu idemo dalje sa razvojem. Laktašić nam je objasnio tijek događaja u finalu teške kategorije između hrvatskog predstavnika Vedrana Tepavca i Kamerunca Kristijana Lobua. Ovo je, ajmo reći, vrhunac cijelog ovog natjecanja. U principu gledamo borbu između Vedrana Tepavca, našeg jednog od najspremnijih predstavnika, i Kristijana Lobua iz Kameruna, koji se vratio nakon, rekao bi, možda čak i desetljeća u ove krajeve. Po čemu su kamerunski borci specifični, pa tako i Kristijan Lobu, izrazito vjerujem i snažni, eksplozivni, imaju izuzetno kvalitetne tehnike bacanja, što se nadam da ćemo vidjeti sad uskoro u sljedećim kadrovima, odnosno kad dođemo do dijela borbe gdje se inače izvode tehnike bacanja. Ovo je bila jedna tehnika rušenja. Da, to je u principu tehnika koju većina boraca upotrebljava, s obzirom da se može izvoditi vrlo brzo i eksplozivno.
i najčešće dobijemo maksimalni broj bodova. Sad smo još jednu vidjeli tu tehniku rušenja za glavu. A sada Evo jedna odlična tehnika nožna, Čura Mavaši, izrazito eksplozivna, brza, precizna. Evo iz druge strane, Kristijan uzvraća istom mjerom. Kratko bodovanje. Boduje se u principu, obrane se boduju, znači imamo Juko, to je 1 bod, imamo Vazari 2 boda i Pon 3 boda. Sada su malo prije zaredali sa po 3 boda, a vidjet ćemo kako će to biti u nastavku. Znači, hrvatski borci isto uvijek sanju u Đurandori. Je, tako je, puno medalja se osvajalo na raznim natjecanjima u ovoj disciplini, koja je inače zapravo specifična za Nambudo, odnosno Nambudo je borilački sport koji se razlikuje od drugih baš po ovoj disciplini, gdje se u principu boduju obrane. Reći nam još par rečenica upravo o tome. Ovo je bilo još jedno sjajno bacanje Verena Tepovca, ali boduju se obrambene tehnike. Pa da, to izgleda možda kao demonstracija, ali u principu i u ovom načinu borbe treba biti izrazito koncentriran i brzo i eksplozivno reagirati kada se natjecatelj brani od napada. AK 15, AO 17. Evo, Vedran Tepovac odnio pobjedu sa 2 boda razlike, znači 17:15. Super, dobar osjećaj. Prošle godine nisam uspio, ove godine sam si dao cilj da to ostvarim i evo, ostvarila mi se želja, sad sam prvi na Super 9, 14. natjecanje. Pa uvijek je lijepo se vratiti na ovaj turnir iz godine i godinu. Mogu reći da raste kvaliteta i drago nam da se na kraju godine okupimo svi u najboljem svjetlu i pokažemo šta naša vještina nudi. Upravo je Ivan Roglić, stručnjak za kate, bio ugodno iznenađen ovogodišnjom konkurencijom i finalnim nastupom pobjednice u kategoriji seniorki Italijanke Sare Franconi. Današnja kategorija djevojaka je bila em po broju natjecateljica, em po kvaliteti na vrlo visokoj razini i stvarno kroz 3 kruga koje su radile djevojke ujutro bilo je vrlo teško izabrati najbolje za finale. Sad vidimo Saru koja je jutros briljirala, a vidit ćemo da li će uspjeti doći do prvog mjesta i u finalu. Vidimo da Sara izgleda sjajno i u ovom nastupu, vrlo eksplozivna, energična, vrlo precizna u pokretima. To je kako i kata treba. Ovako kata definitivno treba izgledati snažno, brzo, eksplozivno, vrlo dobra ravnoteža. Objasni nam u 2-3 rečenice što je kata. Pa zapravo kata je sklop pokreta koji možemo naći u vještini, na primjer karate, nambudo, taekwondo. Sklop pokreta koji se vježba, da bi vježbač mogao vježbati sam, a na kraju može ih primijeniti u borbi. Sara je imala jednu vrlo dugačku katu, zahtjevnu i fizički i koncentraciju. Evo, za sami kraj kate, jedan skok u okretu gdje je potrebna vrhunska ravnoteža, Sara je izvela fantastično. Da spomenemo i našu predsjednicu u finalu, to je bila Kjara Turković. Tako je, Kjara također vrlo dobra dana, zapravo odlična. Ali evo, Talijanke su možda mrvicu bile bolje i tu stvarno u katama presuđuju sitni detalji. Svima je jasno da je ova kata zaslužila prvo mjesto danas. Nastupom Sare Franconi polako ćemo privesti ovu reportažu kraju, ali nećemo je završiti tipično kadrovima Nambuda, već Wushua, poznatijeg pod nazivom Kung Fu. Demonstracijski tim Kineskog Wushu saveza bio je poseban gost priredbe, putujuća atrakcija i na ovoj priredbi oduzimala dah prisutnima.